Pozdrav i dobrodošli na moj kanal. Danas ću vam pokazati kako ja radim punjene paprike. Prvo ću izdubiti i očistiti paprike. Ovdje imam pola kila svinjetine i junetine, znači mljevenog mesa. Očistit ću jednu kapulu. I češnjak. Ovdje imam jedan komad slanine. Nju ću nasjeckat na komade i odvojit ću ovu kožu. Dalje imam peršin, 60 grama riže i oko 5 žlica suncokretovog ulja. Slaninu, kapulu, luk i peršin ću staviti u sjeckalicu i to ću sve usitniti. Kad sam to sve usitnila, istresit ću u ovaj lonac sa mesom. Dodajem rižu. Dodajem jednu žličicu soli, žličicu slatke crvene paprike i žličicu vegete. Ulje. Papar. I sad ću to sve skupa dobro promiješati. I sada ću sa tom smjesom napuniti paprike. Nemojte ih napuniti skroz do vrha, ostavite jedan prst prostora. U lonac stavljam ulje. Ovaj dio pancete stavljam da se malo preprži. Inače ne stavljam samo ovaj dio, nego stavim još pancete, ali trenutno nisam imala više. U mene su kući svi ljubitelji pancete. Sad ću ovo izvaditi vani i dodat ću žlicu brašna. Kratko ću to sve promiješati dok se malo zažuti i ulit ću vodu. Vraćam ovo ponovo unutra. Sad ću poklopiti i pustiti ponovo da provrije.
Kad je provrilo, stavljam paprike unutra. Dodajem pola litre pasirane rajčice. Dvi žličice šećera i jednu žličicu soli. Opet ću čekati da provrije i kad provrije kuham još nekih sat vremena. Dobar tek!